Svjetski festival animiranog filma Anima Fest održava se u Zagrebu od 1972. Drugi je najstariji filmski festival u potpunosti posvećen animaciji i jedan od četiri vodeća festivala animacije u svijetu. O njegovom ugledu dovoljno govori činjenica da se dobitnici festivalskog Grand Prix-a izravno kvalificiraju za nagradu Oscar. Stoga je već i samo sudjelovanje na ovom festivalu veliko priznanje za studenticu animacije poput Morane. Radi se o stop animacijskom filmu, odnosno lutka filmu koji se zove Kletro i u kojem se događa to da jedan čovjek htio ići na godišnji odmor, ali slučajno ostao zaključan u svojoj kupaonici. I onda mu protječe cijeli njegov godišnji odmor u toj kupaonici i on pokušava preživjeti. To je film koji traje nekih 5,5 minuta i onako je dosta humorističan. Što znači lutka film? Lutka film je film koji se radi snimanjem lutaka, ali ne na način kao u lutkarskim predstavama, nego se lutka postavi i onda se snimi jedna fotografija, pa se mrvicu pomakne, pa se snimi sljedeća fotografija i tako dalje. Je li to zahtjevno? Koliko se uopće vremena utrošilo na ovaj film? Pa radila sam ga nekih 6 mjeseci, možda od početka snimanja do kraja montaže. To je u stvari dosta zahtjevna tehnika ako osoba sve sama radi. Inače, u profesionalnom svijetu često ljudi imaju ljude koji im rade lutke, pa im rade setove, pa im rade svašta, pa onda samo animiraju. A ja sam morala sve sama raditi, pa je malo to zahtjevnije ispalo. Ali najveći problem kod toga je da ako se dogodi neka greška u snimanju, mora se sve ispočetka i onda cijeli dan propadne. Moranin film nastao kao projekt u sklopu 4. godine studija, uvršten je i u selekciju festivala The Broadway International Film Festivala u Los Angelesu te festivala Cartoon Club u Riminiju u Italiji. Prva iskustva u animaciji Morana je stekla u filmsko-kreativnom studiju Vanima. Pa mislim da ja nisam bila članica Vanime godinama, ja se ne bi nikad upisala na taj studij, zato jer da se nisam prije bavila animiranim filmom, teško da bi uopće išla istraživati da li postoji studij animiranog filma u Hrvatskoj. I mislim, to je jedna velika odskočna daska mi bila za daljnji svijet animacije i mislim, ljudi iz Vanime su uvijek bili velika potpora i uvijek sam vodila i radionice razne s djecom putem njih i mislim, stvarno su veoma dobri i dragi ljudi koji su mi puno pomogli u životu. A pomogla joj je i kreativna sloboda na studiju animacije i novih medija, iako nije sve bilo savršeno. Malo nam je falilo prakse na fakultetu kao i nikad ga nisu poznali u stvari kako bi se mi sad trebali dalje početi tražiti u stvarnom svijetu animacije. Ali mislim, također naučili smo neke osnove i ta sloboda s jedne strane puno od toga doprinese zato jer počne osoba istraživati sama neke stvari koje nikad ne bi inače. Morana trenutačno radi na svom diplomskom projektu. Riječ je o još jednom lutka filmu. Još nema naziv, ali radi se o ljubavnoj priči između dvoje slavenskih bogova i kako ta njihova ljubavna priča se utječe na godišnja doba i protok godine. Dok se upoznaju, onda je proljeće i onda dok sve lijepo cvate, pa dođe ljeto kad se vjenčaju i onda naravno on nju prevari, pa dođe jesen i zima i tako dalje. Morana voli ilustrirati, a voli i humor. Bavim se također i ilustracijom studentskog života zajedno sa nekim svojim kolegicama. Ilustriramo svakodnevni život studenata na komičan način putem naše Facebook stranice LIGO i planiramo da jednog dana to pokrenemo neki serijal koji se bavi s tim likovima i s tim temama i nadamo se da će nam to uspjeti. Svoju profesionalnu budućnost ova uskoro diplomirana magistra animacije vidi u onome što voli, a to je animacija, bilo u umjetničkim ili komercijalnim vodama. Zašto nisi došao na posao? Tvoj godišnji je gotov!